Dobrodošli poštovani, počinje Dnevnik. Evo tema s kojim ga najavljujem. Građani se sami skoordinirali, mnogi pohod grobljima obavili danima ranije na blagdan svih svetih, tako barem u Osijeku bez velikih gužvi. U vrijeme pandemije gospodarstvu trebaju potpore, kako pandemija jača, a restriktivne mjere se uvode, grad Osijek ponovno će reagirati. Je li pandemija promijenila naš pogled na materijalna dobra i štednju? Istraživanja potvrđuju da jest. Luksuz je out, crni fondovi su in. Današnji dan protekao je u znaku svetkovine svih svetih, u susret kojih je upućeno prilično preporuka o ponašanju očekujući nepregledne gužve. Ali u Osijeku građani kao da su se sami skoordinirali. Mnogi su pohod grobljima obavljali danima ranije, a oni koji nisu došli su na groblja danas. Tako je učinkovito izbjegnuta nepotrebna gužva do te mjere da se u nekim trenucima činilo kako je tek nešto malo više ljudi na grobljima negoli u uobičajene dane. Za jedne neobično, za druge pohvalno, ali za sve u konačnici dobro zbog trenutne situacije. Osim toga, mnogi su si posvijestili da je pohod grobljima izvanjski čin, dok su za pokojne vjernice i drugi pozvani moliti cijele godine. Ovo, čak ni na parkiralištu ispred groblja Svete Ane, nisu gužve kakve su poznate za svi svete, posebno ako kao ove godine padaju na nedjelju, što bi samo doprinijelo gužvama. A bez velikih gužvi proticala je svetkovina i na samom groblju, na kojemu su grobovi već od jutra, uređeni, okićeni i osvjetljeni, odavali napore građana da ranije obave pripreme i tako daju svoj doprinos umanjenju gužvi. Većina ljudi nosi maske i pridržavaju se da budu razmaci. Ima masku u torbi za svaki slučaj, ali mislim da je trenutno nema potrebe. Groblje Svete Ane mnogi Osjećani pohode godinama i nisu mogli potvrditi da pamte manju gužvu. Ne sjećam se baš da je bilo tako malo. Jučer je bilo malo nešto više. Mislim da su manje gužve puno nego prošle godine. Na primjer, kad nije bilo ova situacija koja je sad. Puno je manja gužva, ljudi su se organizirali ranije. Pa ja sam bila svaki dan pomalo pa se nešto obavi. Oni koji su rasporedili i skratili pohode grobljima, ispunili su i građansku, no prvenstveno kršćansku dužnost, brige o bližnjemu. S obzirom na cjelokupnu situaciju, možemo svi reći da je specifično i ovi svi sveti kao i svake godine malo su ipak drugačiji nego kako smo slavili proteklih godina, s obzirom na to da je jako veliki naglasak i od strane civilne zaštite i od strane katoličke crkve, to jest hijerarhije crkve, da trebamo biti pažljivi s obzirom na COVID i jedni na druge. Manje više sve je tako prošlo po ljudskom i Božjem redu. Svećenici su blagoslivljali grobove, a preko nas evangelizirali zainteresirane o današnjoj svetkovini. Danas slavimo sve svete, dakle sve one koje su poznati i nepoznati, a odošli su kod Gospodina u nebo. Poznati su oni koji su nam jasni već po kanonu katoličke crkve, sveti Franjo, sveti Ante ili sveci koje već nabrajamo. Ono što bi isto bilo simpatično i potrebno spomenuti u tom kontekstu je da su sveci također možda i naše djedovi i bake koji nisu kanonizirani, to su ti takozvani nepoznati sveci, a iz naših su obitelji, naših krajeva. Sveci su se odnosili po jednom aksiomu koji glasi: nema bogoljublja bez čovjekoljublja i nema čovjekoljublja bez bogoljublja. Pa u tom kontekstu kad promatramo svece i odnos prema našem Bogu, tako promatramo i naše pokojne. Ali ono što je puno bitnije je to ono što se odvija u odnosu ove takozvane trpeće crkve, putujuće crkve koja je ovdje na zemlji i crkve u vječnosti, a to je molitva za njihove duše da se jednog dana svi zajedno sastanemo kod Gospodina. Obilježavanju blagdana svih svetih i vrijeme je išlo u prilog. Zbog toplog i sunčanog dana i svete mise situacijski su služene na otvorenom. Inače, pohod grobljima prilika je istaknuti i kuriozitete kojih ne manjka ni na osječkom groblju Svete Ane. Imamo i grobova koje ne pohode nitko ili vrlo rijetko netko dovozi. Jedan od takvih grobova je upravo ovaj tu gdje jesmo, to je našeg župnika Josipa Horvata. Palo je maltene u zaborav da je to posljednji župnik stare župne crkve Sveti Petra i Pavla, koja je srušena 1894. godine, župnik koji je nadgledao radove na izgradnji nove župne crkve, naše velike kako ju zovemo, i župnik koji je uz biskupa Josipa Jurija Strossmayera, koji je 20. svibnja posvetio tu našu veliku crkvu, bio glavni suslavljenik te
mise. Ovo je jedini mauzolej u gradu, grobno nadgrađe u obliku mauzoleja gdje su naravno pokojnici bili u podzemnoj ukopnoj prostoriji. Nakon prodaje grobnice, što je po zakonu o grobljima trebala prije biti ispražnjena od posmrtnih ostataka, a ne zna se da li je, nitko više pokopan nije. Tako da nam je to jedna od znamenitosti groblja u kojoj pokojnika nema. Još jedan grob kojega rijetko ko pohodi, jer više članova obitelji i porodice, najvjerojatnije rodbine, više nema. To je ova grobnica iza nas, poznate osječke trgovačke obitelji. Grobnica je jedinstvena u gradu, a i šire, što je nadgrađe okruglo sa ovim grčkim stupovima na kojima je okrugli krov, i to je vanjska nepoznanica našim sugrađanima. Unutarnja nepoznanica je podzemlje. Naime, ovdje grobnica nema otvor. Pokojnike su unosili u grobnicu kroz sakristiju. A evo, kod nas mi imamo čak i ovu jedinstvenost na groblju, da se grobnica ne otvara ni od naprijed, ni od ozgo, nego da unose pokojnike iz crkve. Nakon svih svetih, sutra se pak obilježava dušni dan, odnosno spomen na sve pokojnike. U nastavku o drugim vijestima i temama. U doba globalne pandemije pred svakom su vladom dva velika izazova. Sačuvati zdravlje nacije, ali i gospodarstvo. Vlada Republike Hrvatske s prvim je potporama izašla za vrijeme proljetnog lockdowna, a taj je primjer slijedio i Osijek kao jedan od prvih hrvatskih gradova koji su osigurali konkretnu pomoć osječkim poduzetnicima. Kako se pandemija ove jeseni opet razbuktava, a restriktivne mjere pojačavaju, grad Osijek ponovno će reagirati. Iako potpunog lockdowna po uzoru na onaj proljetni još uvijek nema, nove restriktivne mjere itekako će se odraziti na ionako poljuljano hrvatsko gospodarstvo. Na udaru će, kako to obično biva, najviše biti oni mali, a svjesni su toga i u Osječkoj gradskoj upravi, pa su već pripremili novi paket olakšica. Donijeli smo odluku i ukinuli dva od tri gradskih poreza koji su u potpunosti u nadležnosti grada Osijeka. Jedan je porez na potrošnju, drugi je porez na zakup javnih površina. To je gradu godišnje donosilo između 3,5 do 4 milijuna kuna i prvenstveno je ta pomoć usmjerena ugostiteljima koji su trenutno jedna od najugroženijih skupina gledajući poduzetnike s obzirom na trenutne mjere nacionalnog stožera i na trenutnu epidemiološku situaciju. To porezno rasterećenje stupa na snagu od 1. siječnja, nakon čega će se u gradsku blagajnu do daljnjega slijevati samo prirez. Prirez u ovom trenutku nismo razmatrali s obzirom da od 1.1. kreće i sljedeći val porezne reforme i samim tim to ne bi bila socijalna mjera, jer većina ljudi koji prima niža primanja ili srednja primanja i onako u većini slučaja niti plaćaju porez, niti plaćaju prirez. Ali zato je u pripremi još jedna olakšica koja bi najranije trebala stupiti na snagu. Od studenog ovog mjeseca smo također u pripremi izrade odluke koja će definirati da će se svim gradskim prostorima u kojima se obavlja ugostiteljska djelatnost od studenog pa sve do ukidanja mjera nacionalnog stožera koji se odnose na ugostiteljstvo zakupnici plaćati samo 50% najamnine. Osijek je i na proljeće bio jedan od prvih hrvatskih gradova koji nisu čekali vladine mjere pomoći gospodarstvu, već je izašao i sa svojim mjerama. Na način da smo raspisali javni poziv namijenjen malom gospodarstvu za sve one koji su uspjeli dokazati da u tom trenutku imaju problema u poslovanju. Isto tako smo odlučili ukinuti djelomično ili u potpunosti naplaćivanje zakupa poslovnih prostora u vlasništvu grada Osijeka, ovisno o kojoj se djelatnosti radilo, i naravno da smo u tom trenutku ukinuli u potpunosti naplatu korištenja javnih površina grada. Grad Osijek je za ovu 2020. u proračunu osigurao sredstva za dvije vrste potpora poduzetnicima, za povećanje konkurentnosti i broja zaposlenih, no s dolaskom pandemije sva su sredstva prenamijenjena za istu svrhu. Gospodarsku mjeru za suzbijanje negativnih ekonomskih posljedica krize, i u startu smo tu osigurali 5,5 milijuna kuna, na taj način je otvorili javni poziv
Kada smo otvorili javni poziv i vidjeli da je broj prijava izuzetno visok, ali govorimo preko 2000 prijava, bilo jasno da nam 5,5 milijuna, ako ćemo dodjeljivati 1000 kuna po zaposlenom, neće biti dovoljno i rebalansom smo taj iznos podigli za još 4,5 milijuna, što je sve ukupno 10 i to se pokazalo smo dobro planirali jer završavamo zapravo za ovu godinu sa dodijeljenih 9,2 milijuna kuna. A da su sve te mjere u konačnici i urodile plodom, svjedoče i konkretne brojke. Službeno statistički podaci pokazuju da smo prije početka epidemiološke situacije imali preko 49 tisuća radnih mjesta u gradu Osijeku. U onim prvim početcima je bilo smanjenje broja zaposlenih, no međutim kroz mjere koje smo poduzeli i evo sad u ovome trenutku smo ponovo radili analizu, odnosno uzeli službene statističke podatke, mi smo u ovom trenutku na istoj brojci. No opuštanja nema jer valja u cijeloj priči izbalansirati i gradske financije. Ovaj prvi pandemijski val je amortiziran bez i jedne kune kreditnog zaduženja, a nadamo se da ćemo isto moći ponoviti i u budućnosti. Kada je riječ o najnovim brojkama vezanima za pandemiju, one govore kako je u zadnja 24 sata u Hrvatskoj zabilježeno 2179 novozaraženih osoba. Preminulo je 16 osoba, 10 muškaraca i 6 žena. Od 25. veljače, kad je zabilježen prvi slučaj zaraze u Hrvatskoj do danas, ukupno je zabilježeno 51.495 osoba zaraženih novim koronavirusom, 562 su preminule. Ukupno se oporavilo 35.039 osoba, od toga 2221 u zadnja 24 sata. U samoizolaciji je trenutno 29.338 osoba. U zadnja 24 sata u Osječko-baranjskoj županiji novo pozitivna je 171 osoba, testirano je 444 uzorka. Od ukupnog broja u Hrvatskoj preminulih, dva su muškarca upravo iz Osijeka. Rođeni su 37. odnosno 48. godine, a uz COVID-19 imali su i druga teža oboljenja. Najviše pozitivnih nalaza ima u Osijeku 56 osoba, na liječenju u Osječkoj bolnici je 112 osoba, 20 na respiratoru, u Našičkoj bolnici 14 pacijenata liječi se zbog koronavirusa. U Vukovarsko-srijemskoj županiji pak 86 novo zaraženih osoba od testiranih 276. Najviše zaraženih, to je 20 osoba, je iz Vinkovaca. Preminulih osoba nema, trenutno je u toj županiji 35 osoba hospitalizirano zbog koronavirusa. Međunarodni dan štednje obilježavao se ovih dana u okolnostima globalne zdravstvene krize zbog koje mnogi svoj odnos prema raznim vrijednostima pa i novcu preispituju. Pandemija je razotkrila krhkost svega što se inače podrazumijeva od zdravlja i međuljudskih odnosa do posla i primanja. Ako u svemu lošem ima nešto dobro, onda u ovom slučaju to činjenica da su pojedinci počeli preispitivati neophodnost određenih dobara kao i tražiti model odgovornijeg življenja kako bi se otrgnuli marketinškim pritiscima po kojima je važnije imati od biti. Korona je istina stvorila velike probleme, ali izbacila na površinu stvari koje smo ranije manje preispitivali. Primjerice, odnos prema štednji te prema materijalnim dobrima. I je li baš sve što želimo i moramo imati, jer to se kosi s prvom zapovjedi štednje. Štednja je žrtva, štednja je odricanje, štednja je suprotstavljanje samom sebi. Jer moj impuls, moj nagon kaže sad hoću. Hoću sad, kupi sada, treba mi sada. Ne želim se odreći, ne želim čekati. A štednja je sasvim nešto suprotno. Štednja ide u pravcu samosladavanja. Štednja pokazuje karakter čovjeka. Štednja pokazuje da treba mi, ali možda se ipak mogu strpiti. Jer ako kupim sada, po višoj cijeni ili po nekom kreditu, morat ću vraćati i kamate i tako dalje, a ako budem stavljao novac nekakav sa strane, onda M će taj novac prikupiti kakve takve kamate, nadajmo se, iako su sad kamate niske, a kasnije ću si moći priuštiti nešto drugo. Da bi se moglo štedjeti, potreban je dakle čvršći karakter, ali i vrline koje neoprezni mladi gube. Kada perfidan marketing oblikuje njihove stavove, kuša ih gdje su slabi i pretvara u robove potrošnje. U tome je dakle problem, dok je tvrdnja da štedjeti mogu samo najbogati zapravo loš izgovor. Volio bih da demistificiramo jednu pojavu, odnosno jedno razmišljanje, a to je da većinom štede bogati, odnosno onaj tko ima novaca, taj može štediti. I zapravo to se čini i logičnim. Onaj tko ima više prihoda, on ima od nečega izdvojiti, stavi sa strane i njemu je, kažemo, lakše. A to je vrlo lako demistificirati najjednostavnije tako što
odete i pitate bilo kojega umirovljenika ima li on kakvu štenju. Svaki umirovljenik ima barem 100 kuna štenje sa strane. I sad se pitajmo, pa kako je to moguće da čovjek, osoba, baka, bilo tko, ima nekakvu mizernu mirovinu, a uspije staviti sa strane neki novac, a neko drugi koji ima 10 puta veće prihode, on ne uspijeva. Pa kako je to moguće? Promijenio se među ostalim i mentalitet. Znači, stariji ljudi, starije generacije znali su vrijednost odricanja, vrijednost žrtvovanja. Je li onda prosječan Hrvat bolji sluga ili bolji gospodar novcu u kontekstu dana štednje koji se obilježava? I mi, kao i svi ostali, smo plivamo najbolje kako znamo u tom potrošačkom društvu koje nas motivira na impulzivnu potrošnju, na impulzivnu kupnju koja je sušta suprotno štednji. Sjećam se, sad smijem i reći, jer više nema, smijem reći, ubili svojedobno, bio je veliki natpis, kaže, razmišljate, upitnik, kupite. I to je upravo to, nemojte razmišljati, to nam se sa svih strana nudi kao model. Nemojte razmišljati, potroši sada, nije bitno. Jednom se živi, uživaj dok traje. To je taj model razmišljanja potrošačkog kapitalizma koji nas nudi, koji nas gura u sve veći dug, a suprotno od štednje. Dosta složena problematika dobila je kontra udar upravo u pandemiji. Na neki način smo svi stali i promislili o svijetu u kojem živimo, o ekonomiji u kojoj živimo, o onome što je bitno i što nam je zapravo važno u životu. I tako je, u radnim mjestima, o svemu tome. I kroz to zapravo su mnogi ljudi uvidjeli da trčimo u potrošnju, kupnju nekih stvari koje nam objektivno ne trebaju. I da smo savršeno zadovoljni sa puno manje. I to vidimo recimo u industriji recimo visoke mode. Znači, kao primjer samo koristim, industrija visoke mode na koljenima. Zašto? Zato što su ljudi shvatili da im ne trebaju štikle i čizme od 1000 eura, 1000 dolara i tako dalje, da su savršeno dobro, je 10 puta manje, i da su to zapravo neke stvari gdje se projicira neki status, a iza toga nema nekakvog dugoročnog, objektivnog, istinskog zadovoljstva. I tako da se navike potrošača zasigurno mijenjaju i ja se nadam da se mijenjaju na bolje. Pa bi nakon brojnih mjeseci ograničenja i borbe s bolešću COVID-19 moglo ostati čak i nešto dobro, u ovom slučaju i imunitet na rastrošnost. A nakon zadnje sjednice Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem podijeljeni su ugovori za velike projekte, među kojima i onaj općine Vladislavci. Riječ je o unapređivanju socijalnih usluga starijim građanima koji će u idućim mjesecima imati priliku sudjelovati na raznim edukacijama, radionicama, pružit će im se i pomoć u obavljanju svakodnevnih obveza. Obzirom da na području općine Vladislavci ne postoji nikakav oblik socijalne skrbi ili aktivnosti za starije i nemoćne, projekt Zajedno u zajednici to bi trebao omogućiti i na taj način uključiti starije stanovništvo u njima prilagođenu društvenu svakodnevicu. Projekt se bazira na pomoć starijima i nemoćnima i o njihovim dnevnim aktivnostima o kojima bi u ovom slučaju općina vodila računa. Vodilo bi se računa o 80, okvirno 80 korisnika koji su stariji od 65 godina. U projekt spadaju razne edukacije koje će biti od koristi starijem stanovništvu, a tu su i aktivnosti koje oni nekad teže obavljaju. Sportske aktivnosti, šetnje, zdravstvene preglede, isto tako primili bi i osobu koja bi se skrbila o starijima na način da bi ih vozila kod liječnika, u poštu, dostavu nekakvih potrepština i svega ostalog zajedno sa starijim korisnicima. Projekt je vrijedan 1,5 milijuna kuna, a osigurat će i kombi vozilo kako nitko na području općine Vladislavci ne bi bio zakinut. Mi smo osmislili to s obzirom na COVID situaciju da ne bude isključivo na jedno mjesto nego da bude u naša tri naselja kao putujući dnevni boravak. I kroz taj dnevni boravak, tako nazvani, provodit će se različite aktivnosti bliže starijim korisnicima, tako da oni ne moraju isključivo putovati samo u jedno naselje, nego će provoditi u društvenim objektima, a isto tako i u domaćinstvima korisnika. Aktivnosti će trajati idućih 23 mjeseca, a cilj je zaposliti 5 mladih ljudi za koje je sada raspisan javni natječaj, a riječ dakako treba doći i do starijih mještana. Mi smo osmislili to s obzirom na COVID situaciju da ne bude isključivo na jedno mjesto nego da bude u naša tri naselja kao putujući dnevni boravak. I kroz taj dnevni boravak, tako nazvani, provodit će se različite aktivnosti bliže starijim korisnicima, tako da oni ne moraju isključivo putovati samo u jedno naselje, nego će provoditi u društvenim objektima, a isto tako i u domaćinstvima korisnika.
Načelnik Marijan Tomas pozdravlja financiranje ovakvih projekata iz socijalnog fonda jer je činjenica da su stariji teže pokretni, a mnogi od njih nisu otišli u staračke domove pa su u riziku od socijalne isključenosti. Zato će im sada, ističe Tomas, zajednica biti na raspolaganju. Vraćamo se u Osijek na Fakultet agrobiotehničkih znanosti koji je cijelog tjedna bogatim programom proslavljaju svoj 60. rođendan, što ga čini čak s 15 godina starim od samog Osječkog sveučilišta. Okrugla obljetnica uveličana je i fotomonografijom te izložbom o povijesti fakulteta kroz zanimljive fotografije i novinske isječke. Danas je to moderno znanje smješteno na prostoru kampusa, no Osječki fakultet agrobiotehničkih znanosti, za mnoge puno poznatiji kao poljoprivredni fakultet, kroz svoju je povijest promijenio nekoliko adresa. Fakultet je, znači, prije 60 godina došao na Vinkovačku cestu, tamo je jedna skromna zgrada, možemo reći, bila tadašnja visoka poljoprivredna škola, kasnije je to postao poljoprivredni fakultet. Škola je kroz 10 godina, odnosno fakultet, postala jednostavno ta zgrada premala za sve potrebe kapacitete same zgrade. Stoga je tijekom 70. godina fakultet preselio na novo izgrađenu prostoriju na Tenjskoj cesti. To je bio takozvani biotehnički znanstveno-nastavni centar. Najmoderniji opremljen objekt takve vrste na području cijele Jugoslavije, no upravo je s krvavim raspadom bivše države došao kraj životu na Tenjskoj cesti, jer fakultet se nalazio na prvoj liniji obrane, pa je u potpunosti uništen. Tijekom Domovinskog rata fakultet je bio podstanar na nekoliko lokacija, zapravo grada Osijeku, od gradske knjižnice i sveučilišne ekonomskog fakulteta, nekoliko lučke kapetanije, nekoliko privatnih tvrtki i slično, znači potpuno razbacano do 95. godine kada fakultet kompletno se seli u prostorije današnjeg rektorata. Od 2011. godine, odnosno dovršetka ove moderne i nove zgrade, fakultet je bio u rektoratu, a od 2011. odnosno 2012. godine fakultet seli u zgrade unutar kampusa gdje ostaje i danas. Prvih 60 godina Agrobiotehničkog fakulteta u Osijeku proslavljeno je izdavanjem fotomonografije koja svjedoči o važnosti fakulteta ne samo za lokalnu sredinu, već i puno šire. Kroz monografiju smo u stvari pokušali pokazati i sažeti nastavni, znanstveno-istraživački stručni rad fakulteta i vidjeti te u stvari njegove trendove kroz koje se fakultet izazove sam nosio i bio. Mislim da će biti korisno svim čitateljima i nastavnicima i studentima i svim drugim zainteresiranim. Fakultet uvijek imao punu međunarodnu suradnju. Mi smo i naši profesori sudjelovali i naši studenti su dolazili iz afričkih zemalja i završavali stjecali kompetencije na našem fakultetu, te su sukladno tome vraćali se u svoju zemlju i stečeno znanje tamo dodatno implementirali. Danas možemo govoriti o 100 hektara koji se nalaze u posjedu samoga fakulteta, gdje fakultet obavlja sve svoje znanstveno-istraživačke radove i na taj način transferira znanje i tehnologiju upravo na način i mogućnost da približi najnovije znanstvene spoznaje našim poljoprivrednim proizvođačima. Zanimljivi povijesni pregled završavamo novinskim isječcima u kojima je Fazos nerijetko nalazio svoje mjesto. Gledate naslovnicu Glasa Slavonije od 19. listopada 1960. godine gdje kažu da se otvaraju vrata za nove stručnjake. Znači to će biti upravo stručnjaci iz područja poljoprivrede. To je znači početak poljoprivrednog fakulteta. Točno tako. Uvijek sam polazio od toga da radim i učim za sebe, za svoje zadovoljstvo i želje za znanjem i ljubavi prema budućem pozivu. Znači, tako je govorio nagrađeni student Zoran Mudri iz 1975. godine, čije riječi zapravo možemo i dan danas primijeniti na sve studente, budući da te riječi i dan danas su aktualne među našom studentskom populacijom. Ova fotomonografija i izložba pričaju priču o prvih 60 godina, a priču o idućih 60 stvarat će upravo oni. I još o vremenu. Sutra nas u prvom dijelu dana očekuju sumaglice, niski oblaci. Poslije podne, barem djelomice sunčano u većini predjela. Vjetar većinom slab jugozapadni. I dalje će biti razmjerno toplo. Jutarnje temperature u Slavoniji 9, a dnevna 17 celzijevih stupnjeva. Hvala poštovani što ste bili i ovog puta s nama u Dnevniku. Preporučamo nastavak našeg programa. Poštovanje i ugodno večer.